i demokratski principi. Ujedno, kod tog glasovanja otvorilo se pitanje političkih pritisaka, političkih trgovina, kao i korištenja institucija za ostvarivanje političkih interesa. Zbog zaštite digniteta Hrvatskog sabora želim pokazati maksimalnu odgovornost te podnosim ostavku na dužnost predsjednika Hrvatskog sabora. Zbog ranije navedenog ne mogu više obnašati ovu časnu dužnost i smatram da je jedino rješenje, što je ujedno i volja naroda, raspisivanje parlamentarnih izbora. Hvala na suradnji svim zastupnicima, svim zastupnicama za dužnost za vrijeme mog predsjedanja. Hvala im što su časno i kolegijalno obnašali svoju zastupničku dužnost. Isto tako zahvaljujem građanima na povjerenju. Nastavit ću se i dalje beskompromisno boriti za interese hrvatskih građana, za demokratsko društvo u kojem neće biti kulta velikog vođe, niti će kriminal i korupcija biti dio najvažnijih institucija u Republici Hrvatskoj. Hvala vam.